i pjevaju na mom radnom mjestu. U Dinamovom plavom salonu pjevaju, ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Pa to sve ima ovo državno odvisništvo. Ja sam im dao snimke i dao sam im slike. Kad slave rođendan u vikendici u Baranji, gdje smo se nalazili, no ima to plava torta, svječica i to se puše. Ovo što je bilo kerm, pa to nije kamilica. Pa to je krv od kamilice. Kakvih razbojnika ima i kakvi su ovo razbojnici? Pa ja pričam imenom, prezimenom, događajem i vama kažem da sam to podnio 8.10. državnom odvjetništvu. Kao da sam znao. To je nemoguće. Ja sam čovjek intuicije, ja sam čovjek vizije. Ja sam jučer ujutro, ne znajući da će ovaj Vrhovni sud donesti ovakvu odluku, ja sam bio siguran kao i svi oko mene da će to biti ukidajuća presuda. Ja sam nekoliko stikova podijelio zagrebačkim odvjetnicima. Pitajte, to će sad izaći van, to će sad, ne može to biti više zataškano. Ja sam naredio da se dostave stikovi zagrebačkim odvjetnicima. Kao da sam nešto predosjećao. Šta će sad zagrebački odvjetnici sa tim stikovima napraviti, ali ono što ima državno odvjetništvo, ima i nekoliko zagrebačkih odvjetnika. Ja dalje ne mogu o detaljima govoriti, a ima ih još jako puno, ja mislim da sam ih rekao otvoreno, i da sam ukazao na problem. Ali da još bude vjerodostojnije, da još bude, da se narod probudi, da sabor reagira, da saborski sabor, zastupnici reagiraju, da ovaj pametni, sposobni čovjek koji je doista predsjednik svih Hrvata, kojim se ja divim, gospodin Milanović, da nešto poduzme, iako ima ingerencije kakve ima, ali ne može mu niko zdrav razum uzeti i jezik. Da vam ispričam situaciju. Spomenuo sam, počinje moj postupak, jer vrana vrani oči ne kopa. I raspisan je natječaj i od mene se traži, direktno od Zorana Vekića, da bude predsjednik suda u Osijeku, da će se on kandidirati, i on, i Krišlin, i drugi, jer da bi to moglo ozbiljno pomoći njemu u provođenju oslobađajuće moje presude u prvom postupku i nepotvrđivanje optužnice u drugom postupku. Čujte, vi kad ste davite, ne birate sredstva, znate, meni je zgažena cijela obitelj, nisam samo ja. Tu je moj brat, tu je moj sin, tu su moje djeca, unučad, svi su ugroženi, Dinamo ugrožen, obitelj Dinamo ugrožena. Ja krećem u akciju. I u prvom krugu, kad se sastaje Državno sudbeno vijeće, Vekić dobiva od potrebiti 6 glasova 5. Ja nisam dovoljno kupio. Ili nisam dovoljno kvalitetno radio. Fali 1 glas. A i prevarili su me neki. I 3 puta se ponavlja glasanje. I svaki put Vekić dobiva 5 glasova i svaki put 2 suca člana Državnog sudbenog vijeća, jedan je predsjednik Željko Šarić, a drugi je predsjednik građanskog odjela, gle slučajno su oba dva sa Vrhovnog suda i teklići od Đure Sese, su suzdržani u sva 3 glasanja za bilo koje kandidata, jer da su oni glasali ili za Vekića, samo jedan od njih, Vekić bi bio predsjednik suda u Osijeku, ili da su dali oba dva glas Vrbanu, sadašnjem predsjedniku suda koji je imao 4 glasa, jel, u svim glasanjima, onda je Vrban predsjednik, 6 glasova i završena priča. Međutim, gospodo, to su takvi kriminalci i lopovi i kombinatori. Da su oni to sve smislili i znali kako će biti rezultat glasanja, da bi isprovocirali da njihov zločinac Rašić ostane još godinu dana i imenuju ga VD sudom. I doista ne prolazi niti Vekić, niti Vrban, nego se imenuje VD-om godinu dana još Rašić. I kad Rašiću
za godinu dana istekne mandat, Rasić mora ići po sili zakona, ne može više biti ni VD, niti može dobiti četverogodišnji mandat. Državno sudbeno vijeće raspisuje ponovno natječaj, isto Državno sudbeno vijeće, i donosi tada, jer sam ja tada zabavljen već svojim cirkusima, sukobima i problemima, varaju me ljudi, i na kraju Zvonko Bekić dobije 4 glasa, Vrban dobiva 6 glasova i postaje predsjednik suda. Naravno da je Vrban to kupio, naravno da je Vrban to izlobirao, jer naravno ja nisam naivan čovjek, samo da vam kažem, za sada, samo jednom članu Državnog sudbenog vijeća koji se zove Nedjeljko Boban, a u ovom trenutku je on predsjednik, ne predsjednik, nego član, sudac Visokog prekršajnog suda u Zagrebu, Nedjeljko Boban iz Samobora, koji je od mene uzeo 80.000 eura za glas za ovoga, kako se zove, Vekića. Prema tome, za sve to imam dokaze. E sad vam ja pričam o lopovu, kriminalcu, predsjedniku Vrhovnog suda. Pričam vam o lopovima, kriminalcima, sucima, Vekiću, Krušlinu, Anti Kvesiću sa suda u Osijeku, pa i još nekim drugima. Ali da vas ne zamaram, jer ima još i drugih. O predsjedniku suda Vrbanu, Zvonku Vrbanu, najvećem kriminalcu, koji će sigurno kad tad biti uhapšen ili smijenjen sa te dužnosti, jer je to kriminalac neviđenih razmjera. To je onaj čovjek o kojem Drago Hedl piše kako uzdržava napuštene ljude, pa onda oni borave u bolnicama, a on im se vodi kao skrbnik, pa onda oni umru, pa onda je to sve prepisano njemu, koji kupuje i obnavlja rukama i mehanizacijom uglednih osječkih ljudi i obrtnika i okrivljenika po Osijeku koji mu uređuju voćnjak, pa onda on voćnjak prodaje za 50 puta veću cijenu, zatim stanove koje kupuje od prvog plinarskog društva iz Vukovara po povoljnim, pogodnim cijenama i tako dalje, i drugih etcetera stvari. Znači, čovjek koji je kupio položaj predsjednika Vrhovnog suda u Osijeku, čovjek, recimo, sjećam se jedne izjave Đure Sese, naći ćete vi to u press clippingu i na ovome Google, kad Đuro Sessa kaže, potvrđuje moje navode, jer tad smo Sessa i ja bili u dobrom, potvrđuje navode Mamićeve da se u Osijeku vodi brato ubilački rat za mjesto predsjednika suda u Osijeku. To kaže predsjednik Vrhovnog suda Đuro Sessa, i to ćete naći, imate to i na televiziji i u novinama, je on to rekao. Ne? A zamjenik predsjednika Vrhovnog suda i predsjednik ove Europske sudačke organizacije GRECO, gospodin Mrčela, o kojem ja mogu reći samo sve najbolje na svijetu, ne poznam ga, ali sam čuo da je čovjek visoke struke i visokog morala. Sjećam se kad je došao u Osijek, u inspekciju, i kad je održao tamo slovo svim sucima, i to isto negdje izašlo u medijima, kad je rekao da bi neki suci mogli povesti računa o svojim boravcima i odnosima na nogometne utakmice, tako dalje, jer je naravno gospodin Mrčela znao kud oni idu, šta rade, jer su službe Hrvatske to znali i tako dalje, svi su sve znali, niko ništa nije činio. Prema tome, govorim o predsjedniku Vrhovnog suda, govorim o sucima, zločincima sa Županijskog suda u Osijeku, govorim o kriminalcu, članu Državnog sudbenog vijeća, i tu ću se zaustaviti. Vidite da ih sam do sada nabrojao 6. Ali ima ih, ne bi vjerovali koliko ih ima. I žao mi je one časne sutkinje i one časne suce, kao što je gospođa Kovač u Osijeku ili gospođa Salitrižić, dame, koji se spominju u ovoj zločinačkoj priči njihovog predsjednika ili njihovih kolega sudaca. Sigurno će se negdje umret od srama, ali ja mi kažem, nemaju se šta sramiti, znaju ljudi da su one poštene i da one sude pošteno, ali bi ipak trebali se ograditi od tih zločinaca koji prodaju presude već 20, 30 i više godina po Osijeku, ali o tome neka se pozabave institucije, SOA i druge službe itd.
ja mislim da sam ja rekao puno toga, da sam dao, ja, dozvolit ćete mi da prvi puta neću odgovarati na pitanja, da nisam otvoren, jer je uvijek postojao netko ko bi tu moju dispoziciju zlopotrijebio i onda bi me namjerno provocirao da ja nešto kažem nakon 7 mojih čuđenja, pa onda 8 puta puknem i onda je samo to u svim portalima, Mamić ovako reagirao, Mamić onako reagirao. Ja se znam ponašati, ja sam normalan čovjek, ja sam ponosan čovjek, ja sam obrazovan čovjek, ja sam Hrvatskoj državi poklonio 3 djece svih visokog obrazovanja, svi su zaposleni, svi rade i to diljem svijeta, doprinose svojoj državi. Ja bi ovu priliku iskoristio da se svim građanima moje prve i jedine domovine sada, Bosne i Hercegovine, zahvalim za gostoprimstvo koje su mi pružili. Nemoguće je reći puta hvala ili izreći to što ja tim građanima ovdje želim reći. Volim te Bosno, volim te svaki čovječe ove zemlje, ponosni. Drugo, zahvalio bi se svim institucijama Bosne i Hercegovine. Kao što znate, ja sam boravio i u pritvoru. Ja sam se morao javljati u policijsku stanicu. Ja sam prolazio ovdje i određene institucije koje su bile u ingerencije, bilo policije redovne, bilo pravosudne institucije, bilo bosanskih sudova. Ja sam imao tretman kao i svaki normalni građanin. Nikad im to neću zaboraviti. Hvala im od srca. Želim im uspjeha u radu. Želim da budu drugačiji nego ovi zločinački, ne svi, nego ove koje sam ja imenovao kolege u Hrvatskoj ili bilo kojoj drugoj državi, da obavljaju časno svoju dužnost i hvala im na korektnosti koju su imali prema meni. Vama hvala što ste došli, jer vi prenesli čestito, ili manje čestito, ali nadam se da ćete svi čestito. Kamere, i to ne može niko sakriti, i to ostaje za vijekove, ne za povijest, nego za vijekove. Ali pogledajte kako je bilo i ljudi u Hrvatskoj koji su vas pozivali da bojkotirate, da ne dođete, da to kriminalca se ignorira. Jer naravno oni su se bojali, znaju oni da sam ja u pravu, znaju oni da ja nisam kriv. I znaju da nije dobro da se ovo čuje što ću ja reći. Ali vi prisutni, da znate kako je moje srce, koliko vas volim. Ja ne znam što ćete vi napisati, šta će biti vaši stavovi, ali ja vas volim i grlim svim bićem i svom svojom emocijom. Dok je vas, a znate za onu zakletvu da je medij 7. sila svijeta, da je medij korektiv svake vlasti, pogotovo zločinačke vlasti, borite se za sebe, borite se za svoje roditelje, borite se za svoju djecu, borite se za svoju unučad. Nemojte da nam se loši ljudi igraju sa našom budućnosti. Hvala vam, volim vas prisutne, volim te Bosnu i Hercegovinu. Onda bi mogla jedna slika zajednička. Nemoj kvariti. Evo, to mi ne treba, ne zato što si moj prijatelj, nemoj kvariti, jer će to se odmah zloupotrijebiti. Ljudi, hvala i doživljenja.